Osnovni cilj SAPARD programa pomoći održiv razvoj poljoprivrede i seoskih područja u zemljama kandidatima tijekom razdoblja pripreme za članstvo u EU. Nadalje, ovaj program trebao bi pomoći u rješavanju problema koji se odnose na dugoročnu prilagodbu poljoprivrednog sektora, kao i primjeni mjera Europske poljoprivredne politike. SAPARD program utvrđuje prioritetne ciljeve unutar kojih će se odobravati projekti poljoprivrednicima. SAPARD nam je posebni program za pomoć razvoju poljoprivredne proizvodnje. On je namijenjen državama kandidatkinjama da im pomogne u njihovim strukturnim reformama u poljoprivredi i ima za cilj da ojača konkurentnost poljoprivrednih proizvoda i da ih pripremi za jednu tržišnu utakmicu koja ih očekuje u EU. 10 novih članica EU, te Bugarska i Rumunjska, imale su mogućnost korištenja SAPARD programa od 2000. godine, dok se za Republiku Hrvatsku ta mogućnost otvorila tek krajem 2004. Odmah po objavljivanju predpristupne strategije, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodnog gospodarstva, Uprava za održivi razvitak seoskog prostora, započelo je s pripremama i samom izradom plana za poljoprivredu i ruralni razvoj. Za Republiku Hrvatsku ostala godina dana praktično da ona pripremi sve dokumente, da napravi plan razvoja poljoprivrede za taj period i da oformi SAPARD agenciju i obuči ljude i ljudima ukaže i prezentira taj program i da bi se oni mogli kandidirati uopće tim sredstvima. Vremena je bilo malo, ali evo sa zadovoljstvom mogu reći da se dosta toga uradilo i da jednostavno svi zainteresirani mogu se obratiti i ovdje u Ledu i u savjetodavnu službu u svom mjestu ili centralno u upravne odjele županije i pitati informaciju i tražiti, ako postoji mogućnost, konkurirati SAPARD programom. Mjere obuhvaćene SAPARD programom su ulaganje u poljoprivredna gospodarstva, prerada i trženje poljoprivrednim proizvodima, te razvoj i poboljšanje ruralne infrastrukture, kao i tehnička pomoć, informiranje i promotivne aktivnosti. Trenutno je otvoren natječaj namijenjen provedbi dvije mjere. Natječaj je otvoren, da to spomenem, 26.7. ove godine i traje do 31.10. do 12 sati kada se zatvara. Dvije mjere su ulaganje u poljoprivredna gospodarstva i mjera 2 je unapređenje prerade i trženja poljoprivrednih proizvoda. Sada u tim mjerama su razni sektori, tako da ih nazovemo, znači sektor mlijeka, mesa i jaja, sektor voća i povrća i sektor žitarica i uljarica. I sad ima raznih podjelja sektora, znači ulaganja u nabavku opreme, nove opreme. Za uspješnije provođenje programa osnovan je i SAPARD tim, kojemu je osnovna zadaća približavanje programa poljoprivrednicima te upoznavanje i edukacija o mogućnostima iskorištavanja sredstava iz predpristupnih fondova. Stvarno je od velike pomoći svim kandidatima. Do sada je evo 6 kandidata na našoj županiji. SAPARD tim je izašao kod svakog kandidata na teren da snimi situaciju, da uvid, da naputke i uopće da vidi da li zadovoljava te određene kriterije koji su propisani za kandidiranje SAPARD programa. Sredstva namijenjena poljoprivrednicima bit će isplaćena jednokratno, a trenutno su u tijeku pregovori oko osiguravanja kreditnih linija koje će odgovarati uvjetima propisanima SAPARD-om. Ukupna investicija po izradi poslovnog plana, kad poslovni plan, evo, Leda je jedan kandidat za izradu poslovnog plana i naputak je da Leda ima svojim iskustvom i odradi taj dio. Znači, po zatvaranju cjelokupne investicije, sad investicija bude, evo, 1 000 000 kuna, znači 50% oni dobivaju nazad povrata tih sredstava, znači bespovratno su sredstva, oni će ih dobiti normalno u tom iznosu. Iskustvo novih zemalja članica u EU pokazuje kako je razina iskorištenosti programa bitno porasla od 2003. do svibnja 2005. kada su postale punopravni članovi. Stoga se pokazuje kako je za zadovoljavajuće funkcioniranje nacionalnih sustava potrebno izvjesno vrijeme, a SAPARD je uglavnom koristio većim poljoprivrednim proizvođačima te prerađivačkoj industriji. SAPARD program je poljoprivredni program. I kažem, ako je neko od proizvođača, evo i ovim putem apeliram i pozivam sve proizvođače da razmisle o tim stvarima, jednoj tržišnoj utakmici koja ih čeka i da se pripreme, jer ovo im je prilika da se oni pripreme za ono što Republiku Hrvatsku svakako očekuje. Znači, ako imaju neku svoju viziju i ako imaju planu
realizaciju u skorije vrijeme. Oni neće zakasniti. SAPARD završava 2006. ali kreće novi period 2007. 2013. I SAPARD tim će nastaviti raditi, pomagati našim proizvođačima i imati taj jedan kontinuitet rada. Neće se ni on ugasiti 2006. Znači, ako imaju u planu, nek se slobodno jave, nije kasno, ništa nisu zakasnili. One, možda nekim ovo bude jedan dobar početak da se pripreme za 2007. godinu. Ukoliko se poljoprivrednici ne uspiju na vrijeme pripremiti za SAPARD, saznajemo kako su već u pripremi novi programi, provedba kojih počinje 2007. godine. Svi ovi programi trebali bi osigurati potporu manjoj lokalnoj javnoj infrastrukturi radi boljih životnih uvjeta. Stoga ne okljevajte, već sa svojom idejom otiđite do područnog ureda Hrvatskog zavoda za poljoprivrednu savjetodavnu službu, gdje ćete dobiti sve potrebne informacije.